Način na koji gledamo djecu s poteškoćama u razvoju promijenio se od kad su Lea i njezina mama postale zvijezde UNICEF-ove kampanje. Prve tri su još važnije. Pozivale su nas da u njima vidimo hrabrost, a ne slabost. Roditelji djece s teškoćama u razvoju ponosni su na svoju djecu koja se ne predaju i koja se bore za svaki novi korak. Prihvaćanje i razumijevanje okoline, drugih roditelja i djece, u tome su im velika podrška. Podržite UNICEF-u program Prve tri su još važnije. U stvari nisam u startu htjela pristati na sve ovo, no međutim, mogu reći da se zaljubila u sve ono što su mi rekli da žele napraviti. Evo, imala sam prilike pratiti kampanju otprilike u cijelom svom tijeku i zaista uvelike mislim da se utjecalo baš na taj nekakav odnos između djece, roditelja, koji imaju velikih problema prema stručnim ljudima s kojima se susrećemo. To je bio nekakav primarni cilj i mislim da se kroz radionice koje su bile održavane preko seminara i svega ostaloga, da se zaista uspjelo pomaknuti. Za vrijeme snimanja spota Lea je bila u bolnici. Njezini roditelji nisu se predali čak ni kad su liječnici rekli da možda neće preživjeti sve teže epileptičke napadaje. Nije hrabrost učiniti sve za svoje dijete, ističe mama Danijela. No istina je da za djecu poput njezine Le treba mnogo više truda i razumijevanja. Sve uloženo, višestruko se vratilo. Sad nakon godinu dana Le je super. Ostali su napadi, Le je počela mrvice komunicirati, samostalno se diže. Nak, baš smo od snimanja tog spota krenulo nam je na bolje. Na drugom kraju Zagreba žive Adrian i njegova mama Martina. I oni su nam kroz UNICEF-ovu kampanju poručivali gdje mnogi vide teškoće, mi vidimo mogućnosti. A upravo su teškoće od prvih dana trudnoće pratile Adrianovu mamu. Zatrudnjela je u studentskim danima i postala samohrana majka. Tek kad je saznala da je Adrian slijep, otkrila je kolika se hrabrost i snaga u njoj kriju. Svu sebe sam dala i... Ali ima naravno lijepih trenutaka kad se mi igramo i mazimo i idemo na igralište i slično. Adrian je jako sretno dijete i ja sam sretna što sam njegova mama. Ja sam ponosna na njega, što sve on može i kako je pametan. Ja sam zaista ponosna i ne bi ništa mijenjala. Drago mi je da imam Adriana takav kakav je. Mnogi njezina sina vide jedino kao slijepo dijete, a on je vrlo inteligentan i talentiran. Možda čak i više nego njegovi vršnjaci, kaže Martina. Smatra da se još mnogo treba raditi na senzibilizaciji javnosti i da su ovakve kampanje izvrstan način da se to postigne. Drago mi, ako može ikome pomoći i dalje, ako pomakne svijest ljudi drugim roditeljima iza mene, ako može pomoći, naravno da mi je drago. Šta si pričala? Pa pričam kako te puno volim i kako se lijepo družimo i igramo. Da, nisam vikala zato što si lijepo pričala. Ma bravo.